Hrvatska. Hrvatska je u nogometu bazen talenata. Svake godine dobijemo jako, jako puno talentiranih igrača. Mnogo njih kuca i na reprezentaciju, pa ćemo mi u ovom videu pogledati koji su to igrači najbliže reprezentaciji, a da ih nije bilo na Euru. O tome više nakon intra. Pozdrav ekipa, dobrodošli u novi video, koji možemo nazvati igrači koji zaslužuju poziv u hrvatsku reprezentaciju, drugi dio. Prvi dio sam radio i u tom videu bili su Nevistić, Kostarski, Bradarić, Sosa, Guardiol, Šutalo, Moro, Majer, Bočka i Lovrić. Troje od njih pojavilo se na Euru, neki su još dobili predpozive, a neki se nisu našli na nijednom popisu reprezentacije. Danas radimo opet sličnu stvar. Zato prije nego krenemo, ostavite like, pretplatite se na kanal ako još niste. Puno znači, idemo na tih 2K, još nam jako malo fali. Tako da ako te zanima hrvatski nogomet, a i nogomet općenito, i ako nisi, pretplati se, šta čekaš, ostavi like, krećemo na video. Dakle, napravio sam listu od 10 igrača. Neki od njih dobili su, da se tako izrazim, pozive, odnosno oni su uži kandidati za biti u reprezentaciji. A neki od njih dobili su predpozive, odnosno za njih mi nije toliko vjerojatno da će završiti u reprezentaciji, ali se igrom slučaja mogu pojaviti. Dakle, ovo nije video reprezentacije za 5 godina ili koliko već. Ovdje se radi o sljedećem okupljanju do sljedeće 2 okupljanja, dakle jako, jako bliska budućnost. Ajmo po pozicijama, pa krećemo od samih vratara. Gdje je, vjerujem da ste mnogi to i očekivali, Ivica Ivušić, vratar Osijeka, koji već sezonama brani jako dobro u kontinuitetu. Pokazuje kvalitete, daje kompletan golman, ima malo problema sa ispucavanjima, ali ima odlične reflekse, ima jako malo golova, odlično brani. Istrčavanja su mu uglavnom na mjestu, tu i tamo se zna desiti neki biser kao što je bio protiv Gorice, ali jako kompletan golman koji definitivno zaslužuje biti na popisu odabranih za reprezentaciju. To je dokazala i utakmica Osijeka i Hajduka kad smo vidjeli razliku između Ivušića i Kalinića, odnosno da Ivušić jednostavno mora biti ispred Kalinića koji je 3 puta na istu foru primio gol, ali imao sreću, jednom je bilo zaleđe. Ono što mene fascinira kod Kalinića, stvarno u pozitivnom smislu, su ispucavanja, njegova igra nogom jako, jako precizan. Stvarno rijetko kad pogriješi na tim dodavanjima dijagonalama na 40 metara, bolje je od nekih veznih igrača u tome, ali na hvatanje lopte, na to odbijanje lopte što smo vidjeli protiv Osijeka, to je jednostavno. Mislim, vidi se da nije slučajnost ako ti 3 puta na istoj utakmici prodaju istu foru, ne može to biti slučajno. Kalinić ima naravno prednost da je 2 metra visok, ali mislim da je vrijeme za neke mlađe golmanske snage. Što se tiče ove rubrike poziva, to je to za golmane. U obrani nisam siguran koliko će se stvari mijenjati, imamo sigurno lijeve bekove, imamo 3 sigurna stopera i sigurno desne bekove, tako da jedino je po meni ovo mjesto 4. stopera upitno i zato sam ja na ovu listu uvrstio Marina Pongračića, koji je nastupao u Bundesligi u Wolfsburgu. Vjerojatno bi išao na Euro da nije dobio mononukleozu, da nije imao problema sa ozljedama, pa je onda to naravno utjecalo i na kontinuitet njegovih igara, taman je krenuo u formu kad se sve to desilo. Marina nisam previše uspio gledati, ali igrao je već za reprezentaciju, imali smo ga prilike gledati i činio se poprilično dobar. Mladi je, njegovo vrijeme tek dolazi i mislim da postoji realna šansa da dobije poziv na nekom od sljedećih okupljanja, u ostalom već je dobivao pozive, pa za Euro je dobio i predpoziv. Također tu je i Juremović, ali njega nisam stavio jer bi on sigurno bio na Euro da se nije desila ta ozljeda, ali eto, on je tu, isto kao i Rog, za njega vrijedi ista stvar. Pa kad smo već kod vezne linije, ajmo mi na Nikolu Moru. Njega sam također spominjao u prošlom videu vezanom za ovu temu, pa nećemo ni sa njime dužiti. Rog se pokazao ok opcijom na zadnjem veznom, ali Nikola Moro je kapetan u 21 reprezentacije. Nikola Moro odlično igra u Dinamu, odlično igra i u drugom Dinamu sada. I također je na tom zadnjem veznom, barem na zamjenama, red za neke mlađe snage. Tako da ono što je po meni za očekivati je da će Nikola Moro u jednom od sljedećih reprezentativnih okupljanja umjesto predpoziva kojeg je sad dobijao, dobiti i poziv. Sad idemo na još jednog igrača koji je bio u prošlom videu. To je jednostavno fenomenalni Lovro Majer, koji je prošle sezone bio najbolji igrač HNL-a. Ove sezone isto korača prema tome, iako je tek drugo kolo. Briljantan je, razigran, Dinamo je bez njega puno slabiji. Nevjerojatno inteligentan.
u odličnoj formi, zabija puno golova. Također je dobio predpoziv za Euro, ja očekujem da on u sljedeća dva okupljanja barem poziv dobije. Ako ne i neku veću priliku u reprezentaciji, jer stvarno se dečko pokazao. Jednostavno, zašto mu onda ne dati priliku? Inače, on već ima jedan nastup za reprezentaciju, to je ona, ja mislim, turneja. Što se tiče mlađih uzrasta, igrao je za U21 reprezentaciju, ima 19 nastupa i tu je sakupio iskustva. U Dinamo je prošlu europsku sezonu također jako, jako dobro odigrao i jednostavno se vidjelo koliko je vrijedan, samo 23 godine. Još jedan od igrača koji bi mogao biti jako bitan za reprezentaciju u budućnosti. Preostala su nam još dva igrača u napadu. Prvo, na poziciji lijevog krila nisam ni pokušavao ubaciti nikoga, jer konkurencija na samom lijevom krilu je fenomenalna. Imamo 6 lijevih krila koji su kvalitetni, sad da se tu još netko ugura nekako ne vjerujem. S druge strane, na desnom krilu je jedna velika nula. Doslovno ne postoje igrači iz Hrvatske koji pokrivaju desno krilo, takav je dojam. Ima ih u HNL-u par koji imaju prirodna pozicija desno krilo, ali opet nije ti dovoljno samo to da bi igrao u reprezentaciji. Van Hrvatske čini mi se samo Fran Tudor je negdje blizu te pozicije, iako koliko se ja sjećam on je bio desni bek, ali dobro, može i to pokriti, glavno ne pričamo sad o njemu, nego pričamo o Robertu Muriću. Igraču Rijeke koji bi nakon odlaska Franka Andrijaševića mogao postati glavni igrač Rijeke, mogao postati pravi lider u Rijeci, mogao preuzeti konc igre Rijeke u svoju ruku i jednostavno samim time postati još bolji. I mislim da je vrijeme za njega u reprezentaciji, s obzirom da vidimo kako je krenuo u sezonu. Ako nastavi to još 10 utakmica, mislim da nemamo šta promašiti sa njime, jedino koliko toliko desno krilo u reprezentaciji nam je trenutno Luka Ivanušec. Tako da ja vidim Ivanušeca i njega na tom krilu. Priča igrač poteza, ono što je njemu problem je to da se tako izrazim, bira utakmice. Odnosno, nije u svim utakmicama na najvišoj razini, nekad ga nećeš vidjeti na terenu, a nekad će napraviti razliku, nekad će biti najbolji igrač, napravit će čuda na terenu. Ali u zadnje vrijeme također ne vidim taj njegov problem toliko često više. Otkako je Andrijašević otišao, nekako čini mi se da je i to popravio, da je postao taj lider i da ovaj puta više niti ne bira utakmice, da se tako izrazim. Dobro bi nam došao, ima potez. Ima sve što treba jednom krilu, pokazao je to u HNL-u, pokazao je to već dosta godina, pokazao je to između ostalog i prošle sezone, u Europa ligi ima 25 godina, ima iskustvo iz nekih većih klubova kao što je Ajax, kao što je Braga, iako tamo je bio u Beomčadi, naravno imaju i Dinamo iskustva, tako da jednostavno zašto ne Murića, on nam je po meni najbolje hrvatsko desno krilo i jedan od igrača koji bi što prije trebao ući u tu reprezentaciju, barem da ga se isproba pa da vidimo može li se računati na njega u budućnosti, a vjerujem da može. I zadnji igrač sa liste pozivi je, naravno, očekivano Marko Livaja. Pasa od igrača također jer smo to mogli jako dobro vidjeti na utakmici Osijeka i Hajduka, iako dosta sam ljut na ove moje osjećane kako su to loše pokrili njega. Previše prostora su mu ostavili, ali dobro, dijelom je to i dijelo Livaje i njegove nogometne inteligencije. Dakle, igrač među prostora može pokriti gotovo sve pozicije u napadu. Inteligentan, ima udarac, ima odličan dribling, baš onako tehnički potkovan igrač. Također ono što sam htio reći za njega, razlika između klase, između igrača koji ne zna baš igrat nogomet, taj da će onaj koji ne zna igrat nogomet kad promaši loptu pogoditi treći red tribina, onaj koji zna igrat nogomet kad promaši pogodit će gol iz mrtvog kuta. Uglavnom, šalu na stranu, gađa on to ili ne, stvarno je majstorski pogodio. Klasa od igrača, genijalan je, vratio se u Hajduk, pokazalo se kao pun pogodak. Sad je li do njega da padne nakon 60. minute cijela igra Hajduka koju on vuče, ili je to do suigrača, to ne znam, ali činjenica je da ga nakon 60. minute Kaju Hajduka u dosta utakmica niti nema na terenu, naravno u prenesenom značenju on je još uvijek tamo, ali reprezentaciji bi dosta dobro došao stvarno. Već je bio u reprezentaciji, igrao je u Ligi Nacija nakon svjetskog prvenstva, tako da po meni ovo je jako logično i možemo ga očekivati odmah u sljedećem pozivu. Jer ako ne dobije poziv, mislim da će Torcida naganjati Dalića po cijeloj Hrvatskoj. Ajmo na onu rubriku pred poziva gdje sam izdvojio još 4 igrača. Na golu je tu Ivor Pandur, na golmanu sam se dvoumio, tražio sam golmana iz HNL-a, ali nemam nikoga ko mi je baš odskočio da bi dao toliko povjerenje njemu, eventualno Nevistić, ali ne čini mi se da će braniti Dinamo tako skoro, pošto je momentalno i Zagorac ispred njega, ali Ivaković je još uvijek u klubu. Nakon toga sa pozicije stopera sam stavio Vuškovića, koji je još zelen u nekim situacijama, ali također u nekim situacijama je dosta zrel. Mlad je, jako je mlad, vidjet ćemo, vidjeli smo ga i u 21 reprezentaciji, opet potvrđuje ono što sam rekao. Nekim situacijama odličan, u nekima baš i ne, ali dobro, to sve dolazi s iskustvom, bože dragi, ima 19 godina. Nakon toga u veznom redu jedan zanimljivi igrač, dok
kojeg baš nisam previše planirao, ali rekao zašto ne, došao mi je u glavu, za kojeg sam malo skeptičan da će doći u reprezentaciju, ali eto, stavio sam ga na poziv. Josip Mišić, 27 godina, odlično igra u Dinamu, baš je onako dobar, zamijenio je Demija praktički dostojno. I ako se desi, ne daj Bože, neka povreda, jednostavno zašto ne i njemu dati priliku. Već ima dva nastupa za reprezentaciju, iako opet kažem, sumnjam da će se to desiti, ali onako. Jednostavno kažeš zašto ne i naravno zadnji je Stipe Bijuk, koji je još dosta mlad, ali ako dodatno eksplodirao u sezonu, mogao bi i on dobiti taj poziv. Iako kažem na onu rubriku poziva, nisam stavljao lijeva krila, je stvarno krcato tamo. Ali ako se Bijuk dobro pokaže, kao što je to recimo bio Gvardiol, može doći za jednu sezonu u reprezentaciju bez problema, pa možda i za manje ako se opet desi neki kadrovski problemi. Tako da i njega sam uvrstio na te predpozive. To je više manje to, koga biste vi još stavili. Ja ću staviti još Mjereza, o kojem sam radio poseban video, pa njemu neću trošiti riječi. Moguće je da se i Sosa ispriča, da mu Dalić oprosti, svašta je tu moguće. Vidjet ćemo šta će se rješavati u reprezentaciji. Više manje to za ovaj video. Stavite like, pretplatite se na kanal ako još niste, ajmo do tih 2000 pretplatnika. Vi ste na kanalu Loptar 403, mjesto na kojem je lopta okrugla. Do sljedećeg videa, pozdrav! OVO, I ride. OMO, I ride. Reps up in my niggas from the Scarborough side. Don't fuck with them, my hollow tips are fly. I don't have to lie. A lot of people say it in a song just to say it, man. I'm not that type of guy. Hit me on the cell. I just might bring you to the city, send you home.